Sa 65 stanova u Mokošici, nešto više od 50 parcela zemljišta na Nuncijati, bilo bi zaočekivati da će se konačno riješiti pitanje stambenog zbrinjavanja za sve branitelje na dubrovačkom području. Da to ipak nije tako, za Dubrovačku je televiziju potvrdio predsjednik HVIDRE Ivo Lučić. Zahtjevi se predaju u lokalnoj samoupravi grada Dubrovniku što se zemljišta tiče i stanova za kreditiranje ministarstvu branitelja. A naša neka procjena je, kad se riješi sad Mokošica i Nuncijata, da ostaje još nekih 50-ak nerješenih branitelja u gradu Dubrovniku. Na pitanje zašto se do danas to pitanje nije riješilo, Lučić odgovara kako je odgovornost na vlasti. A mislim da je tu država zakazala i previše se je prošlo od rata i naravno da se trebalo riješiti ranije, da bi se sad trebali rješavati mladi ljudi, školovani ljudi, obrazovani ljudi koji nam trebaju da nam dignu ovu državu na noge. Ja se nadam da što prije to riješimo, da završimo više tu priču, jer razumijem čak i te koji komentiraju negativno, jer stvarno je prošlo već 27-28 godina završetka rata da još to nije riješeno. Što se tiče novoizgrađenih stanova u Mokošici namijenjenih za branitelje, listu prvenstva stvara Ministarstvo branitelja, no Lučić napominje kako se oni ne dodjeljuju besplatno, već ih branitelji plaćaju. Prvi uvjet je postotak invalidnosti, drugi uvjet je članovi obitelji. A stanovi nisu besplatni, branitelji te stanove plaćaju 700 eura po kvadratu. Tipa slično nešto kao POS, samo umanjeno za postotak svoje invalidnosti. Ako je 20% umanjeno za 20%, 30, 40 i tako. Vrijeme prolazi, branitelji su sve stariji, a njihovi izgledi za kredite, pa i one manje, daleko su niži nego prije nekoliko godina. Dok čekaju ispunjenje danog obećanja, žive kako mogu. Neki su podstanari, neki žive s obitelji, priča Lučić. Te ističe kako se nada da će novi zakon o braniteljima ubrzati rješavanje važnih pitanja poput ovog.